na konferenciju za medije stranke Možemo. Moje ime je Gordan Bosanac i sa velikim zadovoljstvom bih vas izvijestio da smo danas uspješno održali izbornu skupštinu stranke Možemo, na kojoj smo birali članove naših upravljačkih tijela, birali smo koordinatora i koordinatoricu, upravni odbor stranke i isto tako vijeće stranke. Sada ću pročitati imena ljudi. Kao što znate, mi smo stranka koja ima i koordinatora i koordinatoricu. I za koordinatoricu stranke izabrana je Sandra Benčić, a za koordinatora stranke Tomislav Tomašević. U upravni odbor je izabrano sljedećih 7 kandidata i kandidatkinja. To je Danijela Dolenec, Damir Bakić, Dušica Radojčić, Teodor Celakovski, Đuro Capor, Urša Raukar-Gamulin i Jelena Miloš. Čestitamo na ovom izboru. I naše najveće tijelo koje smo danas birali je vijeće stranke, u kojih je izabrano 30 kandidata i kandidatkinja. I to su imenima Igra Šajn Kovačević iz Korčule, Ana Matan iz Karlovca, Morena Lekan Štiglić iz Bakra, Petar Marčinko iz Dubrovnika, Tamara Visković iz Splita, Ivana Brajdić iz Siska, Luka Korlajet iz Zagreba, Marko Giljača iz Dubrovnika, Nebojša Zelić iz Rijeke, Hana Paleka iz Rijeke, Ivica Profaca iz Splita, Svibor Jančić iz Zagreba, Boris Kiš iz Osijeka, Marija Brajdić-Vuković iz Zagreba, Dražen Lučanin iz Zagreba, Ivan Slavica iz Šibenika, Dobriša Adamec iz Karlovca, Miha Paus iz Pule, Violeta Pancer iz Osijeka, Orjen Petković iz Rijeke, Ana Marković iz Rijeke, Martina Podboj iz Zagreba, Slaven Boljun iz Pule, Tanja Jadršić iz Splita, Noel Mirković iz Pule, Radenko Sloković iz Pazina, Davor Vuković Pula, Ana Fonović Pula, Nada Stanković iz Osijeka i Nevenka Sudac-Vinski iz Karlovca. Čestitamo i vam. Da smo mi Zelena ljevica koja temelji svoju politiku na okolišnoj pravdi, na prostornoj pravdi i na zahtjevu za jednakošću. Na zahtjevu za jednakošću koji ne govori samo o jednakim prilikama, on govori i o jednakosti ishoda, on govori o tome da tražimo društvo u kojem svi imaju barem dovoljno. Želim naglasiti da nam je cilj u narednom periodu aktivirati što veći broj građana i građanki koji će zajedno sa nama mijenjati ovu zemlju na način da biramo razvoj umjesto stagnacije, da biramo kvalitetu života umjesto preživljavanja, da biramo dostojanstvo svakog čovjeka umjesto ucijenjenosti i nesigurnosti u kojoj živimo, da biramo perspektivu umjesto bijega iz zemlje i da biramo jednakost umjesto pristanka na život na margini. Zahvaljujem se apsolutno svima koji su sudjelovali u ovom postupku i svim kandidatima i kandidatkinjama koji jesu i koji nisu izabrani, kao i svim članicama i članovima koji su nas na cijelom ovom putu podržavali. I jako se veselim, puni smo optimizma oko toga kako ćemo u narednim godinama razvijati stranku, ali kako ćemo u narednim godinama razvijati Hrvatsku. Hvala. Hvala svima. Sa zadovoljstvom mogu reći da smo okončali izborni proces koji nije zapravo počeo danas, on je počeo sa samim kandidaturama. I zapravo želim upravo naglasiti taj dio jer smo kroz sam kandidacijski proces vidjeli, imali prilike vidjeti i poznati sjajne, hrabre, stručne ljude koje imamo u stranci koji su spremni preuzimati odgovornost i sudjelovati u upravljanju strankom u ovom zahtjevnom periodu koji nas očekuje. Možemo, jako smo puni optimizma, dobre energije, jer smo još više svjesni kakvu dobru organizaciju političku gradimo, kakve u Hrvatskoj do sada, ja sam uvjeren, do sada nije nikad bilo. Znači, velika grupa velikih ljudi, u smislu ljudi koji su se borili za javno dobra, koji se bore za javni interes, koji su nepotkupljivi, koji su hrabri, koji su stručni, koji znaju i koji hoće.
U tom smislu imali smo doista preko 70 kandidata za sva tijela i čestito bi zahvalio svima koji su se kandidirali. Izabrali smo sva tijela, znači kao što smo i namjeravali. Kao što ste čuli, imat ćemo još i jedan postupak gdje ćemo ta tijela upuniti sa još drugim članovima sukladno statutu stranke Možemo. Mi smo, Sandra i ja smo dobili jasan mandat da vodimo Možemo u sljedećoj super izbornoj godini gdje nam predstoje i parlamentarni izbori, i europski izbori i prvi krug predsjedničkih izbora. A znamo da je to opet uvertira u novi krug lokalnih izbora koji idu samo godinu nakon toga. Ono što je, što bi ovdje posebice podcrtao, jest da kad smo krenuli u politiku, neki od nas prije 6 godina, da smo uvijek bili iznenađeni izbora. Znači, bili smo iznenađeni izbora 2017. godine u gradu Zagrebu. Niko nije mislio da ćemo preći prag. Bili smo iznenađeni parlamentarnih izbora 2020. godine. Tad smo imali mjesec dana prije izbora manje od 1%. Na kraju smo osvojili 7% i, kažem, bili smo najveće iznenađenje tih izbora. A bome smo i na lokalnim izborima 2021. godine ne samo osvojili vlast u Zagrebu, nego gotovo za jedan mandat je falo da osvojimo apsolutnu većinu u gradskoj skupštini grada Zagreba, što se ja ne sjećam da je netko imao tako dobar izborni rezultat. A sa podsjetom kakve ljude u stranci imamo i kako ćemo još okupiti i zarasti sa ovim idejama koje su ključne za budućnost i opstojnost ove zemlje. Znači, pokazali smo već da možemo mijenjati stvari na lokalnoj razini, to ćemo još više pokazati u budućnosti, ali vjerujem da će nam građani dati mandat i da mijenjamo stvari na nacionalnoj razini. Tonči.